Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite još jedno izdanje Kronike grada Kaštela. Evo što smo ovoga puta pripremili za vas. Aktivnosti tvrtke Zeleno i modro. 19. sjednica gradskog vijeća. Maškare čamogu maškare. Kaštelani su po pitanju prikupljanja i zbrinjavanja otpada, stopi odvajanja te izgradnji komunalnih objekata za odlaganje smeća prvaci Splitsko-dalmatinske županije. Osluškujući potrebe građana uz pohvale i zadovoljstvo sugrađana, komunalno trgovačko društvo sa Zeleno i modro provodi razne aktivnosti i projekte. Kaštelani su po pitanju prikupljanja i zbrinjavanja otpada, stopi odvajanja te izgradnje komunalnih objekata za odlaganje smeća prvaci Splitsko-dalmatinske županije. Osluškujući potrebe građana uz pohvale i zadovoljstvo sugrađana, komunalno trgovačko društvo Zeleno i modro provodi razne aktivnosti i projekte. Što se tiče održivih praksi u lokalnoj zajednici u gradu Kaštelima, znači mi kao davatelj javne usluge, a što se tiče samog gospodarenja otpadom, održivu praksu primjenjujemo na način da smo omogućili našim građanima odvojeno prikupljanje otpada. Odvojena praksa prvenstveno treba početi od svih nas kući i od naših navika i mijenjanja naših dosadašnjih navika. Što znači, svi znamo da smo u nekom dobu konzumerizma i da svi bacamo nekakve stvari koje nam više ne trebaju ili mislimo da nam ne trebaju. Međutim, da krenemo svi od sebe, od svoje kuće, pa vidjeti na način da što manje otpada kao takvoga stvaramo, sve više stvari ponovo upotrebljavamo, a sve u cilju da bi smanjili cjelokupan otpad i da bi očuvali okoliš. Mi u tom smjeru smo otvorili dva reciklažna dvorišta gdje naši građani umjesto da odlažu taj otpad po prirodi i ne znam čemu, mogu bez naknade donijeti sav otpad koji se ne prikuplja na njihovom kućnom pragu. A na kućnom pragu odvojeno prikupljamo papir i karton i plastiku i plastičnu ambalažu. Što znači svi naši građani mogu na reciklažna dvorišta donijeti sav otpad od namještaja, elektroničke opreme, bijele tehnike, sve ono što im više ne treba, ali kažem, treba početi iz kuće, od samoga sebe i pokušati, nastojati što više iskoristiti određeni proizvod, određeni nekakav artikal i smanjiti otpad. Evo, mi smo u zadnje 4 godine smanjili deponiranje na odlagalištu za 30%, a u posljednjih 5-6 godina, znači od 2018. smo ga prepolovili. Znači za 50% manje odlažemo sada otpada na odlagalište nego što smo ga odlagali prije 6 godina. Što se tiče samog reciklažnog dvorišta, kao što ste sad spomenuli, gdje se on nalazi, koja je njegova lokacija, a drugo moje pitanje što se tiče same oporabe i uporabe otpada, kako se on dalje može konzumirati i koristiti, na koji način ga reciklirate? Što se tiče reciklažnih dvorišta, imamo dva reciklažna dvorišta. Jedno je u Kašelsu u Čurcu, kraj cementare, na cesti Franje Tuđmana. Drugo je u Rudinama, znači ovo u Rudinama je za ovaj dio Kaštela, za Donja Kaštela, a ovo u Sučurcu je za recimo korisnike, građane koji žive u Kaštel Sučurcu i u Gornjim Kaštelima. Mi odvojeno prikupljamo, kažem, na kućnom pragu papir i karton, plastiku i plastičnu ambalažu, preko Zelenih otoka prikupljamo staklo. Sve je to nekakva sirovina koja se u cijelosti ili više manje nekakvim dijelom može reciklirati. Sav odvojeno prikupljeni otpad mi dalje predajemo našim zbrinjavateljima, odnosno otkupljivačima,
koji dalje pak predaju taj otpad firmama koji se bave recikliranjem određene vrste otpada. Kakav je plan tvrtke za očuvanje i njegu zelenih površina u gradu, te potiče li se sadnja novih stabalja i biljaka? Što se tiče zelenih površina, mi u našoj djelatnosti jedino što možemo je oporabljati i zbrinjavati biorazgradivi otpad. Što se samog toga, što se biorazgradivog otpada tiče, mi smo u protekloj godini podijelili 3000 vrtnih kompostera, znači sav onaj otpad koji je mogao biorazgradivi otpad koji je mogao eventualno završiti na odlagalištu, sada završava u tim komposterima vrtnim koje smo podijelili našim građanima. U planu je u suradnji sa gradom Kaštela i u suradnji sa Fondom za zaštitu okoliša i nabavka smeđih spremnika za biorazgradivi otpad, a i kao što sam već nekoliko puta govorio, u planu je i projektiranje i izgradnja kompostane tu u našoj neposrednoj blizini. Na toj kompostani ćemo obrađivati sav otpad iz smeđe kante i sav otpad iz vrtova i kaštelanskih polja koji nastaje na tim mjestima. Znači, građani će moći to donijeti naravno bez naknade. Mogu reći da će ove godine krenuti izrada projekta, najprije idejnog projekta, a onda nakon toga ide i izrada glavnog projekta i zna se kako to ide, dobivanje svih dozvola i u konačnici i izgradnja. Modro i zeleno su angažirani u poticanju građana po pitanju odvajanja otpada, provode inovativne mjere kako bi se smanjile emisije CO2 i zaštitio okoliš. Gradski vijećnici na održanoj 19. sjednici Gradskog vijeća grada Kaštela, koja se sastojala od 8 točaka, nakon aktualnog sata usvojili su točke koje su se uglavnom ticale komunale. Gradski vijećnici grada Kaštela na održanoj 19. redovnoj sjednici, koja je imala 8 točaka, nakon aktualnog sata usvojili su točke koje su uglavnom ticale se komunale, i to formalno pravnih odluka, te iznesena informacija kao točka dnevnog reda, kako tvrtka Zeleno i Modro ima namjeru svoje poslovanje proširiti i na općinu Seget. Uz to, na ovoj sjednici vijećnici su usvojili prijedloge odluka o dodjeli javnih priznanja grada Kaštela. Vijećnica Mosta Milja Baldić-Lukšić predložila je dopunu dnevnog reda na koju bi se učvrstila točka o izgradnji spojne ceste od D8 u Kaštel-Kambelovcu do čvora Vučevica na A1. Sam gradonačelnik Kaštela Denis Ivanović složio se s prijedlogom te predložio spomenutu sjednicu za 8 dana, ako predstavnici spomenutih institucija budu slobodni. Na samom početku moram naglasiti kako ovaj projekt nema veze s gradom Kaštela. Sami izvođač su Hrvatske ceste i Županija, a s projektom je ušao u prostorni plan Kaštela 2012. godine. I evo, već 12 godina nitko na njega nije reagirao. Što se mene tiče, ja ću podržati građane Kaštela u skladu sa zakonom Republike Hrvatske, rekao Ivanović. Na ovoj sjednici predložena su javna priznanja grada Kaštela za 2023. godinu, koja će biti uručena na svečanoj sjednici povodom dana grada Kaštela. Uz to, gradsko vijeće donijelo je odluku o izmjeni odluke o komunalnoj naknadi, gdje se odluka izmijenjena u članku, te se umjesto riječi upravnom odjelu nadležnom za naplatu prihoda zamjenjuje riječima upravnom odjelu nadležnom za komunalno gospodarstvo. Usvojena je i odluka o davanju suglasnosti o sufinanciranju dijela vodoopskrbe i odvodnje grada Kaštela, i to za Sučurac, Gomilicu i Kambelovac. Usvojen je i zaključak o pokretanju postupka izbora članova savjeta mladih grada Kaštela. U susret ovogodišnjem Sučuraškom krnjevalu u nadbiskupovom Kaštelu, Kaštel Sučurcu, održana je humoristična večer Maškare, čase mogu sučuračke maškare. Humorističnu večer Maškareća mogu sučuračke maškare održana je u nadbiskupom Kaštelu u Kaštel Sučurcu. Tijekom večeri prikazane su fotografije sučuraški maškara i sučuraški krnjevali iz najstarijih vremena, iz davne 1981. godine. Predstavnik krnjevalske pučke udruge Kampanelo svrnuo se na prošla vremena.
kad ljudi kažu da su da je neko nostalgičan, onda svak misli na politiku. Nostalgičnost je sjećanje na bolja vremena, što se tiče ovih maškara. Sad je oni tamo onda su bile bolje. Prije su ljudi puno manje imali, a bili su sretniji, već nam to nije bilo mobitela, televizora nije imao, ali su bili zadovoljni. Sad imali sve, ali u principu ostala duša prazna. To bih rekao i vidit ćemo se stari vremeni i malo novi vremeni, tako. I to je svega. Ja sam učesnik svega, znači. I onoga početka do kraja ovoga sam ja pokrenija ponovo, 99. godine. I ja mislim da će biti večer lijepo. Evo vidite, vi gledajte, ima puno pokojnje otaka, pokojnje onega, to je sve lijepo. Znači, morate biti malo nastavljeno se, vidite svoje mrtve, to je to. I ovi koji još živi, kad su bile živi, to je to. Ne znam što bi ovo se stavio. O satiričnoj tiskovini Mašogaduri i o svim ostalim zanimljivostima vezanim uz sve sućuraške krnjevale do danas i sve to uz Mašo sućuraške glendi i batudi s predstavnicima Krnjevalske pučke udruge Kampanel, govorila je Renata Dobrić, ravnateljica gradske knjižnice Kaštela, koja se i sama osvrnula na nekadašnje i sadašnje sućuraške krnjevale. Gradska knjižnica Kaštela svake godine organizira večer koja se zove Večer osmija u vrime od maškara. Ove godine dodali smo još jedan naziv, a to je Maškareća mogu sućuračke maškare. Te smo se odlučili prisjetiti sućuraških maškara kroz godine, zaključila je za kraj ravnateljica Renata Dobrić. Poštovane gledatelji, toliko u ovom tjednom izdanju Kronike grada Kaštela, srdačan pozdrav!